Kada kažeš vodopad, pomisliš na jajce. Kada kažeš lijep vodopad, pomisliš na blihe. Kada kažeš veliki vodopad, pomisliš na skakavac. Ali, kada želiš vodopad, lijep, visok, unikatan, kakvog nigdje nema, onda to mora biti vodopad Ilomske. Smješten sjeverno-zapadno od Travnika, na obroncima Vlašića, nedaleko od ušća Ugra i Ilomske, nalazi se ovaj prirodni, veličanstveni, unikatni i zaista posebni vodopad, usječen između okomitih stijena, skriven iza pogleda znatiželjnih, pristupačan samo hrabrim, ugostiti će samo istinske ljubitelje prirode, uklesati se u vaše sjećanje, baš kao što je uklesan on među stijene, i tjerati vas da mu se vratite, da sa sobom dovedete i povedete neke nove ljude, u neka druga vremena i u neka druga godišnja doba, jer